području današnjeg Valpova u 2. je stoljeću postojalo rimsko mjesto Jovalija. Naziv Valpo potječe iz 1410. godine kada je vlastelin Ivan Morović blizu ušća Vučice u Karašicu podigao jaku utvrdu s kulom. Oko tvrđave naseljavaju se stanovnici staroga Valpova i stvaraju jezgru budućega trgovišta. Valpovom su gotovo 500 godina vladali stari feudalci. Tursko je gospodarenje trajalo 144 godine sve do poraza pod Bečom. Novi gospodari, obitelj Prandau, borave više u inozemstvu nego u Valpovu, no to je vrijeme donijelo snažni razvoj obrta, osobito poslije 1745. godine, kada je doselilo 48 njemačkih obrtnika. Danas je grad Valpovo gospodarsko, kulturno i prosvjetno središte. Nalazi se na 92 metra nadmorske visine, površine je oko 142 kvadratna kilometra, a prema popisu stanovništva iz 2011. godine u njemu živi oko 8000 stanovnika bez prigradskih naselja. U jednoj osnovnoj i jednoj srednjoj školi u klupama je gotovo 1200 učenika. Valpovo je u 4 reda, izdaleka ko Osijek izgleda. Pjeva se uz tamburice na tradicijskoj smotri Ljeto Valpovačko koja svakoga lipnja oživi ulice, trg, perivoj, zidine dvorca. Valpovo je svojom poviješću nadahnulo i književnika Antu Gardaša, pa je tako nastala prikaza Legenda o bijeloj ženi. Tko je Matija Petar Katančić? Matija Petar Katančić, rođen u Valpovu 1750. godine, a umro u Budimu 1825. bio je književnik, profesor estetike i arheologije, leksikograf i numizmatičar. Kao sin čizmara u Valpovu početno obrazovanje stječe u rodnome mjestu, nastavlja u Pečuhu, Budimu i Baji te Segedinu. Novicijat provodi u Beču, primivši redovničko ime Petar. Teološki studij završava u Osijeku, a filozofiju, estetiku i poetiku u Budimu. 10 godina radi kao profesor u Osijeku, a kad je plima germanizacije snažno zapljusnula Osječku gimnaziju 1788. godine, odlazi u Zagreb gdje se druži sa zagrebačkim biskupom Maksimilijanom Vrhovcem. Izabran je za profesora arheologije i numizmatike u Budimu 1795. godine, ali zbog slaba zdravlja prestaje predavati 1800. posvetivši se znanosti i prevođenju Svetog pisma na hrvatski jezik. Za hrvatsku je književnost i kulturu njegovo najznamenitije djelo prijevod cjelokupnog Svetog pisma, Starog i Novog Zavjeta, tiskanog nakon njegove smrti u Budimu 1831. godine u 6 velikih svezaka. Iako je njegovo golemo djelo ostalo nedovršeno i nedorečeno, shvaćanjima o autohtonosti Hrvata i Lira i tekstovima na izgrađenom štokavsko-ikavskom jeziku, Katančić je snažno utjecao na hrvatski narodni preporod i samim time postao najznamenitiji Valpovčanin u povijesti grada. Zanimljivosti. Hrvatska pošta izdala je 22. travnja 2000. godine u seriji Znameniti Hrvati, marka broj 362, a u povodu 250. obljetnice rođenja Matije Petra Katančića, prigodnu marku s likom ovog znamenitog Valpovčanina. Osnovna škola Matije Petra Katančića jedina je osnovna škola u Valpovu. Smještena je na desnoj obali rijeke Karašice u samom središtu grada, okružena zelenilom koje su zasadili učenici i nastavnici još u vrijeme izgradnje. Škola u Valpovu prvi se put spominje davne 1774. godine, a u prvim se godinama nastava izvodila na njemačkom i ilirskom jeziku. U današnju osnovnoškolsku zgradu, koja je građena etapno, useljeno je 1962. 63. školske godine. Naša se osnovna škola ubraja u velike škole jer pored matične ima i 3 područne škole, i to u Bocanjevcima, Nardu i Šagu, a od 2003. godine i glazbene odjele u Valpovu, te 2013. u Belišću. Nastavu pohađa 790 učenika raspoređenih u 44 razredna odjela. U novije vrijeme škola se ponosi sportskim rezultatima. Rukometaši su dvostruki prvaci Hrvatske, gimnastičari su bili prošle godine 3. u Hrvatskoj, a imali smo i prvaka države u fotografiji. Oko škole proteže se prekrasni zeleni okoliš kojega održavaju članovi školske zadruge Karašica, a zahvaljujući ponajviše botaničkoj skupini, škola je dobitnik najvećeg priznanja Osječko-baranjske županije na području zaštite okoliša i očuvanja prirode, zelene povelje. Osnovna škola s ponosom nosi ime Matije Petra Katančića, franjevca i znanstvenika rođenog u Valpovu 1750. godine. Kao svoj moto škola je preuzela stihove iz njegove pjesničke poslanice Rod Katanić koji glase: Mene je dakle rodilo poštovano Valpovo,
star i prijatan grad naše Panonije. Želim da slavan ostane kroz 1000 godina. Glazbena škola pri osnovnoj školi Matije Petra Katančića sa svojim radom počela je 2003. godine. Sve dozvole od resornog ministarstva za početak rada dobili smo tek u prosincu 2003. godine, pa se postavila dilema hoćemo li čekati sljedeću školsku godinu, 2004-2005, pa početi s radom ili ćemo tijekom 2004. odraditi oba dva polugodišta. Naravno nismo željeli gubiti niti jednu više godinu, pa smo u 2004. dakle u siječnju počeli sa radom i nadoknadili oba dva polugodišta. Bilo je veselo, naporno, ali na kraju se završilo uspješno. Kolika je stvarna potreba bila za glazbenim školstvom u ovim krajevima govori podatak da smo odmah u prvoj generaciji upisali 45 učenika i to u 3 odjela, klavirski, gitarski i tamburaški. Ako kažemo da za ovih 14 godina je preko 500 učenika upisano u matičnu knjigu glazbene škole, onda zaista možemo biti sretni i zadovoljni, jer naša dva grada, Valpovo i Belišće, broje ukupno oko 16.000 stanovnika i zajedno sa nešto malo prigradskih naselja, dakle ove brojke su one koje nas čine zadovoljni. Što se tiče prostora, u Belišću u glazbenom odjelu napravljeno je zaista vrhunski adaptiran prostor koji zadovoljava sve moderne standarde glazbenog obrazovanja, dok u Valpovu trenutno radimo u Centru kulture Matije Petar Katančić, ali imamo velikih planova zajedno sa gradom napraviti novu glazbenu školu u dvorištu osnovne škole. Projektna dokumentacija je gotova, imamo potpisan ugovor sa gradom Valpovom kojim se grad obavezao da će biti investitor i sada tražimo najpovoljnija financijska rješenja kako bi mogli zaokružiti ovaj projekt, a to će se najvjerojatnije dogoditi putem europskih fondova koji obuhvaćaju nadogradnju osnovne škole. Povijest glazbenog školovanja zasigurno je bogata, a za ovu priliku mi smo izdvojili sliku iz daleke 1895. godine, kada su učenici Valpovačke glazbene škole sudjelovali u svečanosti otvaranja nove zgrade Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Tom značajnom događaju za hrvatsku kulturu i povijest uopće nazočio je i sam car i kralj Franjo Josip I. Novine su o tom događaju objavile. Kod zgrade srednjih učiona defilirala su školska djeca pred kraljem. Na čelu povorke od 76.000 djece imala je sreću svirati i valpovačka glazba, koja je osobitu pozornost na se svratila jer su joj glazbenici, njih 29 na broju, sami dječaci u dobi od 9 do 14 godina. Vratimo se u bližu prošlost. Škola je bijenalno domaćin državne smotre saksofonista od 2011. godine i u ove 4 smotre uživali smo u svirci na saksofonu mladih talenata, ali i vrhunskih glazbenika na koncertima priređenim za sudionike smotre, Zagrebački kvartet saksofona, Papandopulo kvartet, Trio Gig. Škola je bila domaćin i koncerta izvrsnosti 2011. godine u organizaciji s našom krovnom organizacijom HDGPP-om. 2013. godine organizirali smo uz veliku podršku grada Belišća i dislociranu nastavu u Belišću, a 2015. uselili u prekrasan obnovljeni prostor koji u potpunosti zadovoljava potrebe glazbene škole u Belišću i prigradskim naseljima. Iako je najvažniji naš cilj i želja da svaki učenik bude sretan u sustavu glazbenog školovanja te stekne trajnu ljubav prema glazbi i kulturi uopće, neke učenike smo morali izdvojiti jer su nas učinili ponosnima. Dominik Milošević, dvostruki prvak Hrvatske na natjecanju HDGPP-a 2013. i 2015. Grand Prix pobjednik međunarodnog natjecanja u Subotici, mentori Dalibor Košutić i Danijel Čehajić. Mihael Majetić, nakon završene osnovne glazbene škole u Valpovu, srednje u Zagrebu, danas je student 5. godine na Royal Academy of Music u Londonu, mentor Davor Kuzmanović. Leona Ivanković, učenica 4. razreda glazbene škole, pobjednica međunarodnog pijanističkog natjecanja u Tivtu u Crnoj Gori 2016. Prva nagrada na međunarodnom natjecanju u Varaždinu 2016. Druga nagrada na državnom natjecanju komornih sastava, disciplina klavirski duo Smio Mjelkić, mentor Vesna Rezo 2017. godine. Nakon 14 godina rada glazbene škole dobili smo i prvu učenicu koja je diplomirala na studiju flaute na Umjetničkom
Umjetničkoj akademiji u Splitu, Moniku Cvenić, mentor Tomislava Karačić-Šoljić. Monika danas predaje u našoj školi flautu te vodi predmet orkestar s učenicima puhačima. Danas glazbena škola broji 185 učenika zajedno sa glazbenom igraonicom i plesnim tečajem. Naši učenici sudjeluju na brojnim koncertima, na brojnim društvenim događanjima Valpova i Belišća, a osim toga redovito sudjelujemo i na državnim i međunarodnim natjecanjima. Tako smo samo prošle školske godine osvojili 30 međunarodnih prvih i drugih nagrada, na što smo osobito ponosni. I ove godine iza nas su veliki uspjesi naših učenika i njihovih nastavnika. Prije svega želim istaknuti prve nagrade na državnom natjecanju HDGPP-a u disciplini saksofona, to je bio Tomislav Slačanac i roga Megi Vujnovac, a tamburaši su osvojili 2 solističke prve nagrade na međunarodnom natjecanju u Požegi, to je bio Luka Turk i Lana Šarčević, te prvu nagradu komornog tamburaškog ansambla. Pred nama predstoje još neka međunarodna klavirska natjecanja i gitaristička, pa smo sigurni da novih uspjeha neće izostati. Još bih htjela spomenuti i vrlo aktivne i uspješne zborove naše škole, dakle zbor osnovne škole i zbor glazbene škole koji su također osvojili niz nagrada proteklih godina, a i sada odlaze na međunarodno natjecanje u Požegi. Još jedan događaj koji je obilježio prošlu školsku godinu, to je pokrenuti klavirski međužupanijski festival Dolce Piano, koji je odjeknuo iznimno pozitivno, okupio je učenike i nastavnike iz čak 10 nam najbližih škola. S tim projektom nastavljamo i ove godine. Bliži se, tako da veseli nas odaziv od 60 učenika koje čekamo za 3 tjedna u našoj školi. Danas škola ima 6 odjela. Klavirski, Latinka Ruski, voditeljica škole, Tihana Ivanković, voditeljica glazbene škole od 2013. do 2017. godine, Stela Maletić, Branimir Pepić, Vesna Rezo, Ana Bučanac-Marković. Gitarski, Davor Kuzmanović i Domagoj Vukadin. Tamburaški, Daniel Šehajić i Hrvoje Nemec. Gudački, Kiril Naumov. Puhački, Monika Cvenić, flauta. Denis Ravlić, saksofon, Martin Hoffman, klarinet, Zoran Vlajnić, truba i rog. Teorijski, Sandra Lovrinčević, zbor i solfeđo, Ana Bučanac-Marković, solfeđo, Romana Borš-Mačak, solfeđo i glazbena igraonica. Ravnatelji i voditelji glazbenih škola, dobrodošli na 117. plenum HDGPP-a u Valpovo.